Ivan, Branimir i Marko prijatelji su i poslovni partneri koji su se hrabro upustili u novi pothvat baziran na ribljim delicijama. O čemu se radi otkriva priča koja slijedi. Da je uspjeh moguć unatoč nepredvidivim vremenima u kojima živimo, dokazuje priča uspješnog trojca. Oni su prije svega prijatelji, a onda i poslovni partneri koji kreativnim idejama posljednjih godina bilježe samo poslovne uspjehe. Sve je počelo prije više od desetljeća, kada je Ivan Bosnić odlučio krenuti novu poslovnu stranicu. Pa priča je krenula još davne 2007. kad sam preko svojih prijatelja iz Dalmacije, s obzirom da ih je dosta ribara, počeo prodavati ribu u zagrebačkim restoranima. I onda se ta cijela priča zakotrljala, kroz godine i godine rasla. 2015. su ušli Marko i Branimir, moji partneri, u priču i tu smo razgranali po pitanju restorana. Ajmo reći da trenutno oko 200 restorana opskrbljujemo sa ribljim proizvodima i delicijama u Zagrebu. Prateći tržište morskih plodova u Hrvatskoj, došli su do zaključka kako se riba u gotovo svim krajevima Hrvatske premalo jede. Htjeli smo ljudima približiti te riblje, ajmo reći, ne samo delikatese, nego i općenito cijeli riblji asortiman na jedan način koji bi bio jednostavniji za pripremu, od očišćenih kozica, temeljaca, filetirane ribe, kuhane hobotnice i takvih stvari. Tako da bi ljudi u današnje doba, kad je sve užurbano, što prije mogli pripremiti sebi jednostavniji, dobar i kvalitetan obrok, što smatramo da riba svakako je. Od ideje do realizacije nije bilo potrebno dugo. Izbor najboljih morskih proizvoda te dobra organizacija ponude pokazali su im se kao dobitna kombinacija. U sve ove riblje delicije uvijek dobro paše kapljica vrhunskog vina i domaće maslinovo ulje. Te kako bi zaokružili cijelu gastronomsku priču, odlučili smo sve staviti na jedno mjesto. Da su uistinu postigli prvotni cilj, približiti plodove mora široj populaciji, dokazali su već u prvoj godini poslovanja. Tada su primijetili kako za određenim proizvodima postoji posebna potražnja. Temeljci su se pokazali kao pun pogodak, jer poznate da općenito u kuhanju, u restoranskom dijelu kuhanja, temeljac je taj koji daje, ajmo reći, kvalitetu samom jelu. Onda filetirana riba se isto pokazala kao pun pogodak, posebno kod mlađe populacije koji zapravo izbjegavaju onaj dio što ljudi ne vole, čišćenje ribe. No ovaj uhodani tim ovdje ne staje. Dapače, odlučili su ići korak dalje. Primijetili smo da ima jako malo tih sushi to go mjesta gdje se može sushi kupiti. Zapravo gdje dođeš, kupiš sushi i možeš ga odmah konzumirati. Posebno za ljude koji hoće ići doma, nekad ne žele čekati iz restorana, nekad je gužva po restoranima i to. Ujedno smo gledali da ljudima i time približimo općenito ribu kao takvu, jer je sushi u 95% je uglavnom vezano za ribu. Jako malo ima sushi koji su vezani uz meso ili u neku vege varijantu. Zanimljive japanske delikatese vješto pripremaju vrhunski domaći sushi majstori. I to izgleda elegantno, isto kao što Messi kad igra nogometom, kad odine loptu, to je magija, izgleda vrlo jednostavno. Isto i mi tako kad filetiramo ribu, izgleda vrlo jednostavno, a kad neko proba to napraviti, shvati da nije tako jednostavno. Što je potrebno za dobar i kvalitetan sushi? Kvalitetan sushi majstor, kvalitetne namirnice, svježe namirnice, kvalitetna riža. 50% sushi je riža. Ako riža nije dobra, neće ni sushi biti dobar. Na jedan dio pripreme mora se obratiti posebna pažnja. Riža mora biti temperirana, ne smije biti pretopla kao u restoranima, jer onda bi dolazilo u bokserima do isparavanja tekućine, a onda bi se riža termički obradila. Rolicu Kalifornija radimo od domaće jadranske kozice. Također u ponudi imamo i vege box, imamo i picak i patka box ako neko ne voli riblji specijalitet. Cilj nam je svaki mjesec izbacivati jednu novu rolicu. Također sada u pripremi imamo da izbacimo jednu rolicu sa black kodom, znači crnim bakalarom, koji je najcjenjenija riba na svijetu i s tim bi, mislim, istaknuli bili drugačiji od drugih.
ne sumnjamo u nove uspjehe predanog trojca. Kako kažu, sve je lakše kad su zajedno, jer partnerstvo je u ovom timu garancija daljnjeg razvoja.